doći. Ovo je naš Lukac. Ova je prostorija, moglo bi se reći, Lukin drugi dom. Zbog cerebralne paralize od 7. mjeseca života dolazi u specijalnu bolnicu za medicinsku rehabilitaciju u Krapinskim Toplicama na liječenje. I kada je najteže, mali borac uz pomoć fizioterapeutkinje Branke ne odustaje. Mi smo stigli do neke razine funkcionalnosti kod Luke. Može se uz pomoć i dići preko iskoraka na svoje nogice, pridržavajući se za ljestve ili neko drugo pomagalo. On je jedno od 100 djece iz cijele Hrvatske koja borave ili svakodnevno dolaze na rehabilitaciju Krapinske Toplice. Najčešće su to oboljeli od cerebralne paralize s prirođenim bolestima i anomalijama te neuromišićnim bolestima. Stižu najmlađi koji teško sjede, ustaju i hodaju. Mi bismo zapravo željeli kod Luke poboljšati njegovu funkcionalnost, na taj način pomoći i Luki, a posebno i njegovoj majci, da se Luka može lakše kretati u svojem svakodnevnom životu. No zahvaljujući Spanu, novom korporativnom partneru udruge RTL Pomaže djeci, brzo stiže vjetar u leđa. Ovaj kutak u kojem se provodi rehabilitacija postaće bogatiji za najnoviju modernu opremu. Ovdje će nastati kabinet za neurorehabilitaciju djece i primjenu robotike koji će zajedničkim snagama financirati tvrtka Span i udruga RTL Pomaže djeci. Uređaji koje ćemo dobiti potpomažu i ubrzavaju oporavak motorički i funkcionalni djeteta. Također, oni uz softverski rješenja koja imaju i interaktivne igre koje se nalaze u tim sustavima, pružaju i djeci jedan zanimljiv i zabavan način provođenja rehabilitacijskih postupaka. Realizacijom ovog projekta trebali bi se značajno poboljšati i rezultati terapija. Nadamo da će i u našem kabinetu primjena robotskih uređaja jednu veliku i značajnu primjenu i doprinos za naše pacijente i za našu ustanovu u cijelosti. Tako da se ovim putem zahvaljujemo i u svoje osobno ime, u ime odjela i ustanove i udruzi RTL Pomaže djeci i našim donatorima. Tvrtka Span, partner vodećih svjetskih IT kompanija, udružila je snage s udrugom RTL Pomaže djeci u projektu koji će u mnogome poboljšati kvalitetu života djece. Pa jako nam je drago da smo sklopili ovo partnerstvo sa udrugom RTL Pomaže djeci, jer Span je već dugi niz godina prisutan u zajednici kroz razne inicijative, a jedan od fokusa nam je svakako pomaganje djeci. Opremanje ovog kabineta za robotiku u Krapinskim Toplicama raduje nas prvenstveno zbog činjenice što će na ovaj način brojna djeca dobiti priliku kroz sustav osnovnog zdravstvenog osiguranja imati mogućnost za ovakvu vrstu rehabilitacije. Također, naš ured u Ljubljani već je dugi niz godina partner Centra za rehabilitaciju Soča, pa nam je drago da Span može pomoći i još jednoj bolnici za specijalnu medicinsku rehabilitaciju. Sve za potporu mališanima, čiji će se boravak u bolnici, ali i svaki novi korak itekako olakšati.